Gospodin Hrebak i Bjelovar daju primjer kako lokalne samouprave mogu raditi brže od države. Znači, iako država ne radi nekako kako bi trebala, gradovi mogu napraviti da okruženje u kojem ljudi žive bude bolje nego da čekamo samu državu da nešto postigne. Nagrada 100.000 kuna je u iznosu najvećih natječaja u Hrvatskoj, ostatku Hrvatske. Znači ovo što sad imate ovdje u Zagrebu je u razini što ima Zagreb, što imaju čak i, ne znam, Ljubljana, neki put ne mogu baš reći Beč, ali većina velikih centara po regiji ovaj natječaj u toj veličini, u tom iznosu. A ovdje imamo 3 predsjednika Krejina iz upravnog odbora, nas 3 se vrlo rijetko nađemo, sva trojica u nekakvoj ovoj komisiji. Znači, dobili ste samu kremu gospodarstva, ovdje imamo i ESDA i jako velik broj ljudi iz Hrvatske udruge menadžera, što znači da je ovaj žiri vrlo respektabilan, ne u razini nekog malog gradića, mislim, ja moram opet reći, pazite, Bjelovar je 50.000 ljudi, nego u razini grada od 1 ili 2 milijuna ljudi,